Malo u sjeni brojnih afera i velikih priča u Hrvatskoj prošla je dvogodišnjica početka pregovora Hrvatske s Europskom unijom. Jesmo li napravili malo ili puno? Trećinu poglavlja je otvoreno, neki kažu premalo. Dve godine iza nas, jesmo li mogli više učiniti u tim pregovorima? Najteža poglavlja uopće nismo otvarali još. Pa ja moram reći da sam zadovoljna tijekom pregovora, normalno željeli bismo ići i više, ali moram kazati isto tako da i idemo brže i da smo otvorili više, željeli bi ići još brže. U ovom trenutku imamo otvoreno 1/3 poglavlja, očekujem da ćemo do kraja godine otvoriti još nekoliko poglavlja. Međutim, znam da je za javnost bitan je taj broj poglavlja. Sad imamo sve više ministrice i prepreka, imamo puno ovih prigovora, primjerice pravosuđa. Nisu to prepreke, rekla bih, prepreke treba preskakati. Zapravo, ono što se pojavilo u javnosti nije sasvim točno. Naime, mi očekujemo još uvijek izvješće o screeningu za to poglavlje 23, pravosuđe, koje je inače iznimno bitno, zašto smo se mi već počeli pripremati za ispunjavanje mjerila. Očekujemo da ćemo dobiti mjerila, jer to je normalno jedno od najtežih poglavlja, ne samo za Hrvatsku, nego pokazalo se u pregovorima i za druge države članice. Međutim, nema nikakvog zastoja i spekulacije koje su se pojavile u javnosti sasvim su neutemeljene. Sana Zadar uspjela sakupiti u proteklim godinama koje su iz Brisela upućivani službenom Zagrebu. Sve se svodi na isto, pravosuđe i borba protiv korupcije. Dodatni napori potrebni su u reformi pravosudnog sustava, koji mora biti učinkovit i neovisan u borbi protiv korupcije i u zaštiti manjina. Molim vas, suočite se s tim pitanjem što prije. Ankete pokazuju da je to nakon nezaposlenosti drugi po važnosti problem za hrvatske građane. Nakon izbora, vlada će se uz povjerenje novoga saziva Sabora usredotočiti na ključna pitanja, poput borbe protiv korupcije, koja ostaje ozbiljen problem. 3 godine za redom i 3 puta slične poruke Brisela. Mali pomaci pomno se bilježe, no upozorenje je uvijek jednako. Reforma pravosuđa napreduje, ali još je dosta velikih problema, posebno onih koji se odnose na veću učinkovitost pravosuđa. U borbi protiv korupcije došlo je do određenog napretka, međutim korupcija ostaje široko raširen problem i u tom su smislu potrebni veliki napori. Vlada je na kritike iz izvješća odgovarala s optimizmom. Ima i kritika unutra, ima problema koje još nismo riješili i koje ćemo rješavati u idućem vremenu. To je novi izazov za moju vladu. Izbori zbog kojih je Hrvatska s razumijevanjem Europske unije zaostala u pregovorima nisu donijeli očekivane promjene u pravosudnom resoru. Na čelu ministarstva ostala je ista osoba, a Brisel je usto Hrvatskoj zadao dodatna mjerila na području pravosuđa. Oporbu su ona zabrinula, no ne i vladu. Nitko nije rekao da su pregovori blokirani, nego da su praktički odgođeni, što je činjenica i istina s kojom jedino gospodin Sanader ima problema. Jer ako netko kaže da je blokirano poglavlje, a nije blokirano nego smo dobili mjerila, mjerila smo dobili za čitav niz drugih poglavlja koja moramo ispuniti, to je logično, onda to nije blokada poglavlja, nego je to mjerila koja Hrvatska mora ispuniti. Znači, nećemo dopustiti nikakva tendenciozna obrazloženja ili neistinita obrazloženja onoga što je drugačije. Novo izvješće o hrvatskom napretku očekuje se sljedeći tjedan. Brisel upozorava kako se u reformi pravosuđa i borbi protiv korupcije još osjeća neodlučnost Hrvatske da se suoči s potrebnim reformama. Što se tiče poglavlja pravosuđa, poslali su nam preporuku počnite provoditi akcijski plan o borbi protiv korupcije, činite nešto. Mislite li da je to velika pljuska hrvatskoj vlasti? Ne bih rekla. Čuli ste gospodina da je pljuska. Čula sam danas i gospodina Svobodu. Evo, ja ga pozdravljam i zaista želim zapravo zahvaliti gospodinu Svobodi na podršci kao povjereniku za Hrvatsku. I ova mjerila su nešto što je uobičajena procedura u pregovaranju. Ja mislim da nam ne treba neki eurobirokrat doći reći dajte provodite borbu protiv korupcije. Kao što ste čuli, gospodina Svobodu i večeras, a inače u izvješću Europske komisije, se kaže da je napredak postignut, dakle vide se pomaci. Što se tiče korupcije, mi imamo i izvješće Transparency Internationala za proteklu godinu koje je najbolja ocjena unutar zadnjih 10 godina gotovo. 10 od kada se mjeri. 7. Ovo ali i od 99. tako je. 9. Ovo ali napredak je postignut, ali nije dovoljno. Dakle, morate još raditi. Ja bih rekla da situacija nije katastrofična. Situacija je ozbiljna utoliko što ćemo se morati ozbiljno primiti posla. Da li ovo najozbiljnija situacija do sada u pregovorima?
Ne, ja bih... Kažete ozbiljna, da, nije katastrofična, nije, ali u ovoj fazi pregovora da li je po vama najozbiljnija? Mi nemamo vremena, dakle, a kao što znate, nama samima je bilo u interesu da mjerila službeno dobijemo što prije, da bismo onda mogli prvi draft odgovora na ta mjerila... Je li ovo najozbiljnija situacija, najozbiljnija kriza u tom pregovaranju? Ne, ovo je uobičajeno... Ne mislim za vaše poglavlje, mislim općenito, došlo nam je ZERP, Slovenija, Italija, pritisak se radi. Uobičajen je postupak pregovora, ono što jest da je vremena malo, dakle da mi moramo ozbiljno uzeti se, prihvatiti se posla i ovo obaviti sve u ovome roku.